Zaputili smo se u srce Slavonije, točnije u Vinkovce, ne bismo li doznali tko su ljudi koji održavaju ovdašnju konjičku tradiciju živom. Na samom dolasku dočekala nas je ugodna dobrodošlica i već tada smo znali da nas očekuje sjajan dan. Inače, Slavonija je poznata po srdačnosti i dobrodošlicama i mi smo na nekakav način želili vama pokazati da ste dobrodošli na ovaj prostor. Ovo je prva ovogodišnja, ovo sezonska, znači nekakva tura i mi to gledamo da to bude što češće, jer je smisao, znači boravka i u prirodi bavljenje s ovim plemenitim životinjama baš društvo, prijateljstvo i razvijanje ti nekakvih pozitivnih dobrih osjećaja. Nalazimo se znači 3,5 km od centra grada Vinkovaca, a to je apsolutna divljina. Nalazimo se na povijesnom dijelu Zalužje pod Kunjevačkom šumom, znači koja odiše tradicijom. Inače, ova lokacija gdje se nalazi konjički klub je lokacija najstarijeg šokačkog stana obitelji Takšić iz doba od Marije Terezije. Mi kad smo došli na ovaj prostor nije bilo ničega. Znači, bila je jedna ledina koju smo mi doslovce iz dana u dan malo pomalo izgrađivali. Prvo smo prilagodili sve i napravili da konji imaju dobre uvjete, a sad polako i za nas sve ostale radimo. Planovi su veliki. Kod Tihane i Ante ljubav prema konjima, ali ona obostrana, energija je koja pokreće i manje. Rodila se spontana nekakva ljubav, kasnije se to nadovezalo sa nekakvim obiteljskim prilikama, spoj s rodnom dušom i jednostavno evo, to je zaživilo. To je naslijeđeno i od oca i od djeda i evo nekako me moj životni put odveo da se s tim sada i profesionalno bavim, ali prvenstveno je to nekakva, ja bih rekla, urođena ljubav. Bilo je neizbježno da ljubav prema životinjama prenesu i na svoju djecu, kao i na brojne druge mlade jahačice i jahače. Kada smo vidjeli njihovu spretnost i hrabrost, nismo mogli reći ne, te smo se i mi odlučili okušati u ovom sportu. Jedno je sigurno, imali smo odlične mlade mentorice. Ja dolazim na ovo mjesto zato jer ovo mi je kao dom i volim ovdje jahati, zato su meni konji kao moja obitelj. Za nekako aktivno bavljenje jahanjem je preporučljivo da dijete ima barem 10 godina. No međutim, ako je dijete psihički i fizički spremno, može početi i ranije, dapače. Moja kćerka ima 9 godina, bavi se jahanjem već sigurno 3-4 godine. Najmlađa sljedeća jahačica ima 7 godina, također se aktivno bavi jahanjem. Ja sam krenula sa 6 godina jašiti na jednom poniju, meni je bilo baš lijepo i moja trenerica je jako dobra, imam jednu sestru, ima 2 konja i ja jašim često na njima i učim se. Želim ostati ovdje i nadam se da ćemo jednom izgraditi ovdje kuću i da ćemo ovdje živjeti. I Tihana i Ante posebno su inspirirani satirom, pa baš poput njega na svome primjeru pokušavaju pokazati kako se voli priroda, te nastoje probuditi svijest Slavonaca da shvate u kakvom požanstvenom kraju žive. To se ne bi moglo raditi da nemate podršku, odnosno da nemate suprugu u sebe i da nemate djecu koja to vole i koja bi to... Znači, jednostavno ne bi išlo obiteljski život uz ovakve aktivnosti na salašu. Imati konja danas znači da vam je konj uvijek na prvom mjestu, vi ste uvijek drugi, čak i obitelj je uvijek druga, velika odgovornost, velika obaveza, nemate, što bi se reklo onako u žargonu, ni petka, ni svetka, znači apsolutno na posvećenost toj životinji. Svi koji dođu ostanu iznenađeni da ovako nešto uopće postoji. Ambijent je lijep, atmosfera je lijepa, znači nalazimo se pod Kunjevačkom šumom, znači jedna lijepa, ugodna priroda, svjež zrak, ugodni ljudi, ugodno društvo, tako da ja mislim da svi koji dođu da zaista nose lijepe uspomene sa sobom. Što i sami možemo potvrditi, jer zahvaljujući ovom mjestu i obitelji koja ga čini posebnim,
napunili smo baterije do nekog sljedećeg susreta, kada bismo barem svi naučili ovako uživati u svojoj svakodnevici. Konji imaju takav terapeutski utjecaj da to još niko nije objasnio, da jednostavno u sam boravak među tim plemenitim životinjama čovjeka čini nekako ispunjenim, zadovoljnim, sretnim. Iako evo ja kažem, uz konje se veže i muka, znači i velika fizička aktivnost kad se sprema hrana, ali kad se sve to završi, dođe se kući onako mrtav, umoran, ali je srce i duša ispunjena nekakvom radošću da to ne može niko objasniti.